Dobrodošli u projekt Art School. Ova glazbena vježba zove se Svijest o tijelu. Cilj je otkriti i povezati se s vašim tijelom u širem i dubljem smislu nego što to radimo u svakodnevnom životu. U našim dnevnim rutinama skloni smo gledati na glavu i tijelo kao na dva odvojena dijela. Naša percepcija o tome tko smo često se nalazi u našoj glavi, a to nam isključuje doživlja iz drugih resursa poput inteligencije, kreativnosti i osjetila. Korištenje glazbe prilikom vježbi postavlja polaznika u takozvano nekognitivno polje. Pritom se ne morate usmjeriti na kritiku ili na značajnost onoga što radite. Kada dođete do trenutka u kojem samo slušate glazbu sa svojim cijelim tijelom i umom, razmišljate, ulazite u stanje uma koje zovemo polet ili flow. Nakon ove vježbe razumjet ćete kako su svi dijelovi vašeg tijela povezani. Otvorit ćete svoj um spram toga kako su tijelo i um zapravo samo dvije strane istog novčića. Postat ćete svjesni kako tjelesnost utječe na naše raspoloženje i dobrobit. Vježba se sastoji od četiri razine koje se provode ili uzastopno ili samostalno. Na prvoj razini polaznici rade u paru gdje jedan modelira drugoga. Onaj koji se modelira trebao bi se usredotočiti samo na to da prepusti različitim dijelovima svojeg tijela da se pomiču bez da on poduzima ikakve akcije. Druga razina je kao i prva, ali sada se u polaznici nalaze na udaljenosti od 10 do 20 cm prilikom svakog pokreta. Pokretač može iz daljine gurnuti ili povući odabrane dijelove tijela svog modela, što djeluje kao da su ruke pokretača magnetske. Razina 3 je kao razina 1 i 2, ali umjesto modeliranja rukom, tijelom svog para manipulirate pomoću disanja. Kada izdahnete, partnera gurate, a kada udahnete, onda ga povlačite. Na četvrtoj razini, jedan po jedan polaznik izvodi vježbu. U vježbi svaki polaznik izvodi pokrete pomoću vodeće točke. Određeni dijelovi tijela vode svaki pokret, što djeluje kao da ga pokreću nevidljive ruke. Ovo može dovesti do plesa pojedinih dijelova tijela inspiriranog glazbom. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.